govoriti koji su prvi jasni simptomi da imate artrozu koljena i koji su glavni uzroci da vi ovakvu vrstu bolesti i oboljenja imate. Mi kada govorimo o artrozi koljena, možemo reći da je to jedna od najčešćih tegoba koja pogađa starije osobe, ali sve više i puno mlađe osobe. Uz bolove u leđima, upravo bol u koljenu je čest razlog posjeta liječniku i ograničava svakodnevne aktivnosti. Iako su ozljede čest razlog bolova u koljenu, nisu jedini uzrok, a mnogi simptomi se mogu pojaviti i bez direktne ozljede. Ono što mi danas znamo, a ja bi to trebao najbolje znati jer 25 godina liječim bolesti upravo artroze koljena. Vama recimo prije 20 godina je bilo možda i preko 100% manje problema sa artrozom koljena. Kao i sve bolesti, tako i artroza koljena je u rapidnom porastu zadnjih 10 do 15 godina, a glavni uzrok će biti loš način života i prehrana, uzimanje kemijskih sintetskih lijekova, dugi vremenski period, injekcija i na kraju, nažalost, praktično svaka osoba nakon koju godinu, možda i više, završi na operacijama, a to itekako želite izbjegavati. A prije svega, kada imate artrozu koljena, kako se ona manifestira? Prije svega možemo reći da često ćete osjećati nelagodu, osjetljivost, pulsiranje, čak i oštru bol u koljenu. Ali osim bola mogu se pojaviti i drugi simptomi koji zahvaćaju nogu i ograničavaju njezinu funkciju. A neki od najčešćih simptoma su oteklina i crvenilo oko zgloba koljena, nelagoda pri hodanju, čučnju ili izvođenju fizičkih aktivnosti i nemogućnost podnošenja tjelesne težine u koljenu. A ukočenost i smanjena pokretljivost zgloba su sve gore i gore. Ono što ćete dogoditi se kada vi jako loše liječite artrozu koljena, i to se praktično uvijek događa, i sa vremenom imate sve manju funkciju i mogućnost normalnog hodanja. Često ćete pokušati stati na vašu nogu, a vaša noga neće moći izdržati težinu vašega tijela. Teško ćete hodati uz stepenice, niz stepenice, hodati. Bilo koja fizička aktivnost koja zahtjeva naprezanje vašega koljena bit će jako otežana. Čak ćete osjećati da vas osim nestabilnosti izdaje koljeno prilikom kretanja. I ćete osjetiti neobične zvukove pri pomicanju, poput pucketanja i škripanja. A ono što možemo reći da je zglob koljena najveći zglob u ljudskom tijelu i koji povezuje bedrenu kost, potkoljenicu i čašicu koljena. Složenost njegove građevine sa kostima, ligamentima, tetivama i hrskavicom čine ju podložnim različitim vrstama ozljeda, tako i degenerativnim promjenama. I primarno što će se dogoditi, moji dragi gledatelji, kad imate artrozu koljena, imat ćete oštećenje one hrskavice u samome koljenu. I ta hrskavica najčešće tokom godina i mjeseci sve više se uništava i praktično vam rekao da prvi simptom koji ćete znati da počinje artroza koljena biti će jutarnja bol i ukočenost. A šta to znači, moji dragi gledatelji? To znači kada se probudite u ranim jutarnjim satima, pokušavate napraviti prvi par koraka, to bude jako teško ili umjereno teško, sa laganom osjećajem boli i laganom osjećajem ukočenosti. Međutim, vi nakon možda 5 do 10 minuta hodanja, razgibavanja, vaša situacija je tokom dana sasvim u redu. Međutim, kako artroza koljena napreduje, ovaj dio jutarnje boli, ukočenosti, kasnije će doći otekline, će se povećavati tijekom jednoga dana. Više vam neće biti dovoljno da se razgibate 5 do 10 minuta, možda će vam trebati pola sata. Imat ćete gobe sljedećih nekoliko mjeseci, nekoliko godina, sa 10-15 minuta završiti na sat vremena, 2 sata, a u najgorim situacijama i tokom cijelog dana ćete imati i bol, i ukočenost, i otekline, i apsolutno tešku pokretljivost. Ono što možemo reći koji su glavni uzroci artroze koljena. Prije svega, osim korištenja kemijskih sintetskih lijekova, izuzetno loše hrane, desetljećima koje jedemo, naravno da će vaša dob, odnosno proces starenja, prirodno dovesti do trošenja hrskavice i slabosti zgloba. Osobe koje imaju prethodne ozljede, kao što su puknuća ligamenata, oštećenja meniskusa i prijelomi, povećavaju rizik od artroze. To znači, moji dragi gledatelji, kada ste u nekim mlađim godinama imali neku ozljedu koljena, rapidno pogoršavate situaciju sa koljenom, imat će jako veću ili puno veću šansu od artroze koljena, možda za nekakvih 10-15 godina i nadalje. Što još uzrokuje artrozu koljena? Prije svega prekomjerna tjelesna težina, jer dodatni pritisak na koljena ubrzava propadanje hrskavice,
a ponavljajući pokreti i prekomjerna upotreba, kao što su dugotrajno trčanje, skakanje ili naporna fizička aktivnost, uzrokuju mikrooštećenja i upalu, što može dovesti do artroze koljena. Isto tako biomehanički poremećaj, kao što su nepravilna postura, deformiteti stopala ili kuka, te loša tehnika hodanja i trčanja mogu uzrokovati neravnomjerno opterećenje samoga koljena. Mi živimo u vremenima kada je pandemija pretilosti, dakle veliki broj osoba, preko 50% osoba već danas ima prekomjernu tjelesnu težinu, i kad imate prekomjernu tjelesnu težinu 10, 20, 30, 40 godina, vi rapidno uništavate i opterećujete zglob samoga koljena. I što bi vam rekao, moji dragi gledatelji, nažalost, po mome iskustvu, praktično svaka osoba ignorira simptome i rane simptome bolesti. Ključ je da bilo koju bolest, pa tako i artrozu koljena, shvatimo kada ona u početnim fazama. A početne faze, to znači prvi par tjedana, možda prvi par mjeseci. Međutim, vi kada imate artrozu koljena ili imate bolove, ukočenosti, otekline koje vama traje dulje od 3 mjeseca, u puno većem ste problemu. Jer onda dolazite u nešto što se naziva kronična upala, a kronična upala je daleko teža za liječenje. I sa godinama lošega liječenja, zanemarivanja, vi dolazite u sve gore faze bolesti i oboljenja i onda radite sve što znate. Prije svega uzimate lijekove za bolove koji ništa ne liječe, pa onda uzimate tablete, injekcije i, nažalost, veliki broj osoba u starijim životnoj dobi završi na operaciji koljena, a što itekako želite izbjeći. A moji dragi gledatelji, znate li vi da ja vam mogu pomoći rješavati vašu artrozu koljena na potpuno prirodan i siguran način? Svi vi koji imate i bolove, i ukočenosti, i otekline, ne želite se riješiti vaših tegoba, ne želite uzimati kemijske lijekove, ne želite ići na operacije i slične situacije, nazovite moju ordinaciju Mario Lab Centar iz Zagreba u Hrvatskoj na brojeve telefona +385 98 9179 200. I imate dvije mogućnosti kako ja liječim moje pacijente. Prva mogućnost je da ako imate artrozu koljena, dođete u moju ordinaciju, dobijete moje osobno liječenje gdje ću vam educirati vas o prehrani i zdravom načinu života. I u ordinaciji ćemo kombinirati specijalne metode fizikalne terapije i rehabilitacije. To je izvanredna situacija da vas ja naučim kako ćete se izliječiti od artroze koljena, to dođete u mojoj praksi. Međutim, za veliki broj osoba koji nisu u mogućnosti doći u moju praksu, ja vam sigurno 20 godina radim edukacije i konsultacije putem telefona. Ovo je specijalno interesantno za osobe iz cijeloga svijeta. Bilo da ste osoba iz Sjeverne Amerike, Australije, Azije, Europe, čak imamo pacijenata iz Afrike, vi slobodno smijete sada nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje telefonske konsultacije, gdje ću se ja osobno potruditi za vaše potrebe, napraviti specijalan program prirodnog liječenja sa najboljim prirodnim lijekovima za vaše bolesti. I mi ovakvu vrstu programa dobijete direktno na vašu e-mail adresu, mi vam naručimo sve najbolje prirodne lijekove na svijetu i onda nemate potrebe dolaziti u moju ordinaciju i imat ćete izvanrednu šansu rješavati artrozu koljena. Ovo se tiče za pacijente iz bilo koje kraja svijeta. Međutim, ako niste u stanju doći u praksu i ako niste u stanju osigurati si moje konzultacije, postoji još jedna opcija ako si možete pomoći, to će biti moje knjige o prirodnim lijekovima i nutricionizmu. Zato ću vam preporučiti, moja prva knjiga vam se naziva Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti. To je ova knjiga ovdje. Ovdje učite kako se artroza koljena liječi uz samu prehranu. Međutim, ja sam još autor dvije druge knjige i ona se naziva Čudesni prirodni lijekovi prvi dio i Čudesni prirodni lijekovi drugi dio. Ove 3 knjige će vas naučiti kako da se liječi artroza koljena na potpuno prirodan i siguran način. I to možete napraviti sami. Sve informacije o kupnji knjiga imate dole ispod video zapisa na internetskoj stranici Mario Lab HR. Ove knjige imate desetke informacija kako se putem prehrane i nutricionizma liječi bilo koja bolest čovjeka, tako i artroza koljena. Nemojte čekati operacije, nemojte uzimati kemijske sintetske lijekove i izliječite vašu artrozu koljena u mojoj ordinaciji, konsultacijama ili kupujući moje knjige. A svi koji želite saznati koji je daleko najvažniji vitamin za artrozu koljena, pogledajte ovaj video zapis pored mene. Hvala što me pratite, vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav!